Ne podcjenjujte važnost kvalitetnog zvuka. Kod reklama na televiziji zvuk je isto toliko važan, ako ne i važniji od same vizuale. Za vrijeme reklama jako mali broj ljudi ostane uz TV s istom razinom pažnje kao uz film ili seriju. Marljivi ljudi će uzeti daljinski, promijeniti kanal ili stišati zvuk, ali će većina pričati, otići na WC, otići u kuhinju ili nešto šesto. Svijest o ovome može biti vaša velika prilika. Uostalom, iz kuhinje se i dalje čuje telka. Kvalitetnija pozornost na earworms, hvatače pažnje, dramaturgiju može biti vaša velika prilika da postignete veću razinu engagementa prema slušateljima. Možda bi trebao objasniti što su to earworms. Earworms ili zvučni crvi, zvučni gliste, su melodije koje ne možete izbaciti iz svoje glave zbog glazbene jednostavnosti i ponavljanja. Primjer možete naći u raznim dječjim pjesmicama. Postoji jako puno reklamnih pjesmica koji će dugi niz godina ostati sa slušateljima i prema tome će ostvariti fantastičan povrat na ulog u produkciju. Svaki put kad perem veš ili suđe, znam pjevat. Perilica dulje živi uz kalgon. Niti kupujem kalgon, niti sam čuo tu pjesmicu godinama. Moj kolega dosta puta presvirava glazbu u reklami upravo da dobije pravovremeni dramatični efekt u pravom trenutku. Za razliku od skidanja pjesmica s interneta i onda rezuckanje i namještanje, što ispunjava funkciju, ali ima ograničeni doseg. Nije kao stvaranje glazbe od nule. Dobijete li glazbu ili pjesmicu koja ostaje u glavama, možda nije loša odluka reciklirati tu pjesmicu na dulji rok. Interspar za mene! Interspar za mene! Interspar za mene! Interspar za mene! Pjesmice znaju biti dosadne, ali nema veze. Zabavne su i podsjećaju na brand.